Sjećate li se farse koja je uslijedila nakon Dodikovog odlaska u Beograd da se Vučiću pred njegov odlazak u Vašington požali o antidejtonskom djelovanju visokog predstavnika i o statusu RS-a i Kosova koji bi po Dodikovom mišljenju trebao biti isti? Ali opet problem pravi međunarodna zajednica. Nakon što mu je taj sastanak bio pucanju prazno, Jadikovke je preselio u Republiku Hrvatsku. Dodik sebi krči put ka prijateljevanju s Hrvatima, koji su, eto, baš slučajno prije dva dana rekli da će ta država biti advokat Bosni i Hercegovini na putu ka Evropskoj uniji. Možda se Dodiku posreći pa Hrvati ponesu papire u sjedište Evropske unije, na čijoj crnoj listi Dodik još uvijek nije. Milorad Dodik je danas boravio u Zagrebu gdje se sastao sa predsjednikom Hrvatske Zoranom Milanovićem i premijerom Andrejem Plenkovićem. Dodikova najavljena posjeta Hrvatskoj može se protumačiti kao način da se famozni dokument o antidejtonskom ponašanju visokog predstavnika Međunarodne zajednice i Ustavnog suda Bosne i Hercegovine, koji je prije posjete Aleksandra Vučića Vašingtonu dostavio Vučiću, provuče kroz uši hrvatskih zvaničnika s obzirom na njihovu jučerašnju izjavu da će biti advokat Bosne i Hercegovine na putu ka Evropskoj uniji. Šefik Džaferović rekao je da ta posjeta nema nikakve veze sa predsjedništvom, niti za državu Bosnu i Hercegovinu znači bilo šta, te da je riječ o privatnoj posjeti koju je prihvatio zvanični Zagreb, ignorišući državne institucije. Iz SDA kažu da ova posjeta nosi opasnost za dodatnu destabilizaciju prilika u Bosni i Hercegovini, te su pozvali predsjednika i premijera Hrvatske da ne šalju poruke kojima se unosi dodatno nepovjerenje i narušavaju odnosi između dvije države i dva naroda. Željko Komšić na ovaj susret je burno reagovao, rekavši da ono što su Milošević i Tuđman zamislili u Karađorđevu nikad neće biti ostvareno. Izetbegović je poručio da ga je Milanović obavijestio o posjeti, te da je i on pozvan, ali da ne zna hoće li ići. Politika koju Milorad Dodik oličava je politika destabilizacije, podjela secesionizma, kočenja Bosne i Hercegovine na njenom euroatlantskom putu, vrijeđanja Hrvata i Bošnjaka koje je nedavno nazvao Ustašama i Balijama. Pozvati gospodina Dodika za obilazeći Džaferovića je veoma loša poruka. U izvjesnoj mjeri to je potvrda priča o nekakvoj novoj saradnji Srba i Hrvata na račun Bošnjaka. To je podrška politici koju Dodik predstavlja. To je poruka o nepoštovanju Bosne i Hercegovine, njenih predstavnika, njene hijerarhije. Juče me gospodin Milanović nazvao da mi kaže da slijedi Dodikova posjeta. Ja sam mu kazao ove sve iste stvari. Ali evo, on se ne slaže, on smatra da treba razgovarati, da samo kroz razgovor se neka rješenja mogu postići. Pozvao i mene da ga posjetim i gospodin Plenković me pozvao da ga posjetim. Vidjet ćemo. Oglasio se i hrvatski premijer Andrej Plenković, koji je rekao da je Dodikova posjeta radni susret bez nekakve velike drame, te da je stav Hrvatske prema Bosni i Hercegovini jasan, da je to prijateljska zemlja kojoj Hrvatska daje podršku, te dodao da Dodik nije došao kao član predsjedništva, već kao predstavnik Srba. Da li je ove dobre komšijske odnose Milorad Dodik protumačio pogrešno, pa se na isti način kao i Vučiću pokušava dodvoriti hrvatskim susjedima, ili je pak u pitanju krčenje puta RS-a za vlastite potrebe i dalje je nejasno. Predizborne političke igrice se uveliko igraju na svim frontovima, a konačan rezultat istih bit će poznat 16. novembra ove godine.